Kada je dr. Peter Salher u Rijeci držao prvo predavanje o djelovanju rentgenskih zraka, pozvao je dobrovoljce da isprobaju učinak zelenkaste fluorescentne svjetlosti. Svi su se pribojavali novih tajanstvenih zraka, a onda je na opće iznenađenje ustala barunica Jozefina Vranicani i hrabro podmetnula ruku pod Salherov uređaj. Na fotografskoj ploči ostao je sačuvan skelet njezini prstiju s velikim prstenom. Zanimljivo je da se taj eksperiment dogodio 24. veljače 1896. Samo mjesec dana nakon što je profesor fizike u Würzburgu Wilhelm Konrad Röntgen prvi put javno prikazao svoje epohalno otkriće. Ni dva mjeseca poslije, Hrvatski liječnički list donio je iscrpan izvještaj o epohalnom otkriću, o zrakama koje skidaju meso kao u grobu, pa će kirurg jasno vidjeti gdje nožem treba rezati. Zagrebački profesor fizike Vinko Dvoržak otišao je i dalje, te je polovinom 1897. zboru liječnika održao predavanje o rentgenovih zrakah. Tom je prigodom izveo nekoliko pokusa na novoj, još nepoznatoj aparaturi, među ostalim hrabro snimivši vlastitu ruku. Profesor Dvoržak nije se zaustavio na teorije. Još iste godine snimio i slomljenu ruku nadvojvode Habsburškog Leopolda Salvatora, zapovjednika zagrebačkog vojnog područja. Visokorođeni Nespretnjaković pao je s bicikla, a Dvoržak je s pomoću X slika sudjelovao u dobrom namještanju polomljenih kostiju. Bolnica Milosrdnih sestara u Zagrebu prva je 1901. nabavila moderan rengen, a za njom su slijedili Ogulin i Lepoglava, te drugi gradovi u Hrvatskoj. Iz početka su zbog zračenja uređaji bili podosta opasni. Zato ne čudi da su, prema jednom zapisu, sve prve rengen asistentice stradale, a i mnogi su liječnici oboljeli od anemije ili leukemije. Tako je bilo sve dok se nije počela rabiti sigurnija zaštitna oprema.